Miljenko Jergović rođen 1966. godine u Sarajevu. Internetska bilješka kaže književnik i novinar. On sam, ja sam pisac, pa tako i novinar i književnik. U Sarajevu je diplomirao filozofiju i sociologiju. 1988. godine pojavio se na književnoj sceni sa svojom prvom zbirkom pjesama Observatorija Varšava, za koju je dobio Goranovu nagradu i nagradu Mak Dizdar. 1993. preselio se u Zagreb. 1994. objavio zbirku pripovjedaka Sarajevski Marlboro. I tako je sve krenulo. Mnogi romani, mnoge zbirke pripovjedaka, zbirke poezije i mnogi novinski tekstovi, često vrlo polemični. Proljeće 1943. Princeza iz Gundulićeve, broj više i nije važan, pokrenula je čaroliju. Ne zna se uz pomoć kojega i čijeg boga da postane nevidljiva. Takva su bila vremena kad princeze nisu mogle poželjeti ništa veće od nevidljivosti. A ne treba niti napominjati koliko je oholosti trebalo za takvu želju. Ruta Tanenbaum bila je prvakinja Gundulićeve u oholosti. Stropovi su bili visoki 4 metra i bili su oblačni od duhanskog dima. Tata je pušio prije nego što su ga odveli na put. Mama je pušila prije nego što su je odveli na put. Čak je i djed pušio, ali njega nisu odveli, nego je umro prije putovanja. Ruta Tanenbaum imala je 15 godina i nije bila kriva zbog oblačnih stropova. Ali je 6 mjeseci živjela sama pod njima, strašno se plašila, pa je zato i poželjela biti nevidljiva. Kako je samo bila ohola. Kada su došli da je vode na put, od Rute Tanenbaum ostalo je još samo desno stopalo. Sve drugo je već bilo nevidljivo. Ali i to je nešto. I te kako je nešto, rekli su ljudi iz turističke agencije, pa su poveli desno stopalo Rute Tanenbaum sve do teretnog kolodvora. Ispod bijele princezine haljine išlo je bosonogo jedno malo stopalo. Govorim vam, to je trebalo vidjeti. Ruta Tanenbaum roman je o mladoj zagrebačkoj židovki. U 9. godini postala je slavna kazališna figura. U 15. godini završila u koncentracijskom logoru. To je roman koji je građen na obrisima biografije Lee Deutsch. No u prvom redu to je roman o Zagrebu, o dvoličnom, malograđanskom, licemjernom gradu u kojemu su u prijelomnim povijesnim trenucima, kada se ljudi svode samo na njihovo porijeklo, mnogima bile važnije juhica i purica s mlincima. To je roman o ljudskoj nehrabrosti. O tome kako jedni drugima, kada je teško i kada život visi o koncu, postajemo nevidljivi. Ukrcali su je u stočni vagon. Idemo u Indiju, pomislila je Ruta Tanenbaum, tamo gdje su krave svete životinje. Osjetila je vlažni, kravlji jezik kako liže sol s njezinog desnog tabana. Tako se i nasmijala posljednji put. Bila je ohola i ne baš jako pametna ta princeza, jer tko bi proljeća 1943. pomislio na putovanje u Indiju. Ne, vlak je putovao u Poljsku. Bilo je mračno i smrdljivo, tako da nevidljivost nije puno pomagala protiv straha. Uostalom, što jednoj princezi znači to da je nevidljiva u svojoj bijeloj haljini, ako svi vide njezino malo desno stopalo? Mogli bismo reći da je živjela tako do svoje smrti. I ne bi to bila greška. Ruta Tanenbaum nije stigla u Indiju, a zapravo u Poljsku. Iščezla je negdje usput, zamišljajući vlažni kravlji jezik kako joj prelazi preko desnog tabana. Kako je samo ohola bila ta princeza. Pogledaj tu haljinu, možda je još uvijek u njoj. Gdje se to sakrilo, Rutino desno stopalo?